opasnost za Bosnu i Hercegovinu. Tu su časnici na obuci iz Bosne i Hercegovine, bošnjačke nacionalnosti. Uzastupno svake godine. Što je dolazi u neprijateljsku zemlju? Dakle, imamo posla sa fantomima. I zajednički sad pokušavamo ovog puta ispada, izgleda i vlada, dakle ono što vlada može i ja, djelovati prije svega kroz Europsku uniju na način da Hrvatska ima naprosto prima facije pravo da bude gdje god hoće kao članica Europske unije. Znate tko je u toj misiji? Turska. Turska može, Hrvatska ne može. To je misija Europske unije. Turska može. Turski predsjednik je bio moj drag gost, ali je na preskonferenciji rekao da treba ukinuti Dejtonski sporazum. I njegova vojska može biti u Bosni i Hercegovini. A mi teoretski ne možemo. Mi recimo da pošaljimo dva časnika. Ili da pošaljimo jedan bod ili nikoga. Događaju se vrlo neobične i vrlo tupe i glupe stvari bez zajedničkog nastupa vlade, diplomacije kao instrumenta hrvatske vanjske politike, mene osobno, tamo gdje je to bitno, nećemo napraviti ništa. U Bosni i Hercegovini nismo napravili ništa. I sada je kasno za ovakve lijepe poljske govore u općoj skupštini. S njima je trebalo početi puno ranije kao što sam počeo ja, a da se Plenković tome priključio, sad smo mogli mirno čekati izbore u Bosni i Hercegovini i biti potpuno svjesni da će hrvatskog člana predsjedništva ili članicu predsjedništva birati Hrvati. Kao što Srbi biraju svoje i kao što Bošnjaci biraju ko hoće i kako hoće kad se dogovore. To je fundamentalna nepravda od koje se vrti u glavi.